Odrastao sam uz ideju mnogih iz moje crkve, iz crkve kojoj pripadam, da je vrijeme božićnih praznika idealna prilika kada vjernici trebaju da misioniraju i da svojim komšijama, bilo da oni Božić obilježavaju 25. decembra ili 7. januara, da njima treba reći kako čine veliku grešku. I ovih dana sam preko interneta dobio od revne braće i vjernih adventista poruku na francuskom u kojoj su ukazivali kako čestitanje Božića u stvari znači negiranje postojanja Boga. Naime, neimenovani stručnjak, a i adventistički pisac koji je ovu svoju ideju podijelio po internetu je ukazivao da Noel je sastavljeno od negacije riječi no i riječi el koja na jevrejskom jeziku označava Boga. Tako Joyeux Noel na francuskom znači sretan dan kada nema Boga. Tako je ovaj brat ili sestra koji nisu htjeli da se izjasne ko su, podijelili svoja uvjerenja. Da li je zaista naša glavna misao i glavna misija da kažemo ljudima kako se Božić slavi pogrešnog datuma? Ukoliko pročitate neke od izjava Ellen White, možda će vam djelovati čudno i eretički. Naime, jedan od tekstova objavljen u crkvenom glasniku, crkvenom glasilu Review and Herald od 8. decembra 1888. ako se dobro sjećam, piše kako ne treba smatrati da obilježavanje Božića je neki veliki grijeh. Naravno, ona tu i govori da ljudi veoma često promaše smisao i da se zadrže na površini tradicije i praznika, ali onda kaže kako darove koje dijelimo jedni drugima bilo bi dobro isto usmjeriti u Božju kaznu i ona kaže ispod svakog božićnog drveta treba postojati, koje se nalazi u crkvi, treba staviti darove. I onda mi imamo problem kada čitamo sa takvim izjavama i veoma često sam sretao ljude koji smatraju da to nisu nadahnuti tekstovi zato što se suprote njihovom uvriježenom mišljenju o Božiću. Ja nemam tradiciju slavljenja Božića u svojoj porodici, niti pozivam vas da mijenjate uveliko svoje uobičajene navike, ali smatram da naša osnovna misao i misija crkve, isto tako i vjernika, nije u negiranju svega što postoji oko nas. Ovdje u zemlji u kojoj se trenutno nalazim, Božić je idealna prilika kada se ljudima i u javnosti može reći o Bogu. Sa druge strane, mi smo spremni da jednu takvu ili možda jedinu takvu priliku u tog godinu pretvorimo u borbu protiv vjetrenjača. Šta god da izabrali, razmislimo dobro da li je naše djelovanje korisno i da li ljudima objavljujemo istinu ili neke svoje unaprijed stečene ideje i misli koje i neće imati toliko mnogo koristi na duge staze. Moja želja i molitva da budemo svjetlo svijetu i sol zemlji gdje god nas Bog postavi.